Najveći potrošači električne energije u kućanstvima su kućanski uređaji. Razlika između dva uređaja je u biti onaj, jedan je od njih energetski učinkovitiji ako utroši manje energije, a obavi istu funkciju. Uređaji su razvrstani u različite razrede. Svaki razred ima oznaku, te oznake idu od A do G, s tim što A znači višu učinkovitost u odnosu na recimo B. Hladnjaci, štednjaci, perilice, sušilice, ledenice, izvori svjetlosti, svi oni moraju imati oznaku energetske učinkovitosti. Kod nas je situacija da kupci nisu svjesni onoga što kupuju. Kad odrede onaj oblik koji žele kupiti, onda se dalje fokusiraju samo na cijenu, što nije dobro jer treba gledati i razred energetske učinkovitosti. Na taj način mogu dobiti eventualno par stotina kuna skuplji uređaj, vrlo često se vrati u garantnom roku ta investicija. Na svakom kućanskom aparatu danas u trgovini trebala bi biti izložena naljepnica. Ako nije izložena, može se tražiti prodavača da ju pokaže, obavezan ju je pokazati. Znači, razredi kućanskih aparata su posloženi prema njihovoj efikasnosti. Između A i D na nekakvoj godišnjoj razini može biti razlika do 40 ili 50% u potrošnji energije. Uvijek je dobro i čak i energetske razrede iste, znači aparate sa istim energetskim razredima, usporediti onu konkretnu brojku potrošene količine električne energije za svoj rad. Znači što je ta brojka manja, toga je u stvari bolje kupiti zato što će manje energije trošiti u svom radu. Ako često i dugo koristite određene kućanske aparate, svakako morate obratiti pozornost da on troši što manje energije za svoj rad, znači da bude što većeg razreda energetskog. Ako ga koristite rijetko, onda možete koristiti i manje efikasan aparat, jer je upitna opravdanost eventualne više cijene. Uređaje koje ne koristimo je uputno u potpunosti ugasiti, ne ostaviti ga na stand-by načinu rada. Oni i na takav način troše određene količine energije. To su male vrijednosti, znači to su vrijednosti između 1 i 20 W. Ali ako to pomnožite puta 24 sata u danu, pa puta, ne znam, recimo da je to 200 dana u godini ako ga ne koristimo, to znaju biti i dosta velike cifre. Točke na kojima mogu građani doći do tih informacija. To su kao prvo naša web stranica u kojoj te informacije mogu naći u opširnom obliku. I sa te stranice, nakon osnovne informacije, može se otići dalje i naći konkretne proizvode konkretnih proizvođača i tamo zapravo možda vidjeti ako imaju izvješene cjenike i cijene. Na našem infotelefonu mogu dobiti neke upute gdje aplicirati za sredstva ukoliko je nešto takvo aktualno, neki natječaj ili nešto slično. I u varijanti Siska, sada i Zagreba, imamo e-info ured pri gradu ili županiji gdje također postoji prostor kojim se mogu izložiti makete proizvoda ili dati dodatne informacije, leci, brošure itd. Mi smo trenutno u energetskom kutku koji je sastavni dio jednog velikog energetskog informacijskog centra Info galerija koja promiče energetsku efikasnost i uporabu obnovljivih izvora energije. Mi smo u gradu Zagrebu na jednom od najfrekventnijih mjesta, dakle na Trgu Stjepana Radića u neposrednoj auli gradskog poglavarstva gdje dnevno cirkuliraju tisuće ljudi. Ljudi se ovdje zapravo ne trebaju uopće najaviti. Mi ćemo ih vrlo rado obavijestiti o svemu onome što znamo i uputiti na konkretne adrese i načine kako nešto realizirati. Najvažnija mjera je odgovorno ponašanje i to je jednako tako i najteža mjera. Jer najteže je promijeniti vlastito ponašanje. Kod kućanskih uređaja je veliki problem što smo mi kao korisnici fokusirani na njihovu primarnu funkciju. Znači, recimo, kad kuhate nešto, vi ste apsolutno fokusirani na to da vam to jelo koje kuhate ispadne dobro. Niste fokusirani na činjenicu da ako stavite poklopac na nekakvu posudu, da će na taj način uštediti energiju.
korištenjem energetski efikasnih uređaja kućanskih smanjujemo potrošnju električne energije. Najčešći način proizvodnje električne energije iz fosilnih goriva. Znači svaki ušteđeni kilovat sat električne energije kojeg uštedimo korištenjem efikasnih aparata ili samim efikasnim korištenjem postojećih aparata znači i manju količinu tog primarnog energenta, znači loživog ulja, ugljena ili plina koji se spaljuje i na taj način manja emisija dimnih plinova u okoliš. Na taj način smanjivanjem potrošnje električne energije smanjujemo direktno i zagađenje okoliša.